Dobar dan, sve vas skupa pozdravljam i drago mi što ste se odazvali našoj tiskovnoj konferenciji, odnosno neovisnog sindikata. Pa evo, dužni smo obavijestiti javnost o posljednjem činu, javnog komunalnog poduzeća koji je se odigrao neki dan, da li zakonski ili ne, to će utvrđivati se na drugim nivovima, dakle na sudu. Pa smo na dužni izvijestiti da smo danas lančno, odnosno neki dan na vijeću, izgubili posljednu djelatnost, odnosno distribuciju vode i održavanje kanalizacije. Tako da ova firma više nema razloga ni za postojanje. Ne tako davno, iako je prije 4,5 godine, su počeli prve radnje sa ovom firmom. Dakle, izuzimanje djelatnosti jedne od osnovnih redovca, to je smeća, to svi znate, to je jedna četvrtina prihoda tada bila, a da nije izuzeta jedna četvrtina uposlenika koji su ostali na teret poduzeća i počeo se stvarati dugovi, dakle iz godine u godinu, anormalno sve veći i veći. Da bi se cijelo vrijeme pokušavao objasniti kako su poslanici krivi što tuže i što ne primaju plaću. I cijelo vrijeme je se o tome razmišljalo i govorio kako se to skinuti sa sebe odgovornost pred javnošću, jer nije očito, nije zanimalo javno komunalno poduzeće, već zanimalo je mišljenje javnosti kako pretočiti tamo negdje da je neko drugi odgovoran, odnosno da skine sa sebe odgovornost, osnivač, odnosno opštinsko vijeće Ljubuški, načelnik općine, da skinu sa sebe odgovornost za ovo poduzeće koje je osnovalo opštinsko vijeće Ljubuško, ne osnivač. Davno je to još počelo kad su vanzakonski preregistrirali firmu na 2000 maraka, ne računajući stvarnu vrijednost firme, odnosno ne prikazujući sredstva firme koja su tada normalno bila u milijonska i danas su, ali su srušena i devastirana. Dakle, tada je počeo taj zvanični problem i onda se nastavili slati uprave u firmu koje nisu bile sposobne, one su u biti menadžeri koji su morali nešto raditi u ovoj firmi, ne samo primili plaću koju nisu primili, su tu sudski utužili i primili prije poslanika. Toliko o odgovornosti, zašto, ko je odgovoran? A lako je naći ko je odgovoran, ako porezna uprava dolazi u jedno poduzeće, da se zna ko je odgovoran. Ako uposlenici tuže zbog neprimanja plaće, zna se ko je odgovoran. Da nam nabrajam dalje, dakle, krive su uprave nesposobne koje su dolazile ovdje, vjerovatno koliko vidimo sad iz cilja. Da se neke stvari, neke radnje u ovoj poduzeći koje su preko njega igrane ili odigrane, to će utvrđivati na sudu, odnosno na krivičnom, poslije krivične prijave. Tako da, su oni uspjeli ono u svojoj namjeri što su počeli prije 5 godina, 4,5. Dakle, odrezili su jednu djelatnost, pa su nauzeli, ono što nisu odzeli, će ravnatelj firme današnji, VD ravnatelj, ponudio održavanje zemljih površina, javnih zemljih površina, tamo nekome koje je bilo vrijednosti 10.000 eura. Dakle, to je drugi čin oduzmanja da bi opštinsko vijeće i tada vanzakonski, da to tvrdim odgovorno, vanzakonski osnovalo javno poduzeće Parkovi sa istim ovlastima, kao što je ovo poduzeće koje mu je u gubicima, koje je imao dugove prema poreznoj, prema državi, prema uposlenicima, prema dobavljačima. E sad zamislite jednog privatnika koji ima poduzeće, koje to poduzeće vodi tako da ne plaća ništa državi, da ne plaća porez, da ne plaća uposlenike, da ne plaća dobavljačima, i on to jednostavno kaže, neću, iđem ja još jedno tako, a ovo ne stoji tamo. Može ako ima ženu ili rodbinu, ali općina nema ni žene ili rodbine. Dakle, ne može jedan te isti naset odgovoriti. To je radila općina Ljubuška, odnosno općinsko vijeće Ljubuška, sa javnim poduzećem Parkovi. I pošto to nije dovoljno bilo, onda su tražili, zagovorivo su tražili 4 godine, su tražili da je stečaj jedina mogućnost. No međutim, kako je se kasnije utvrdilo, nije stečaj bio ono što su oni htjeli. Dakle, nije to bilo ono da oni upravljaju firmu. Jer poduzeće, odnosno firmu, kako hoćete, tada upravlja sud koji postavlja svoga
upravitelja, odnosno stečajnog upravitelja. Oni toga nisu bili svjesni. Pa kad su vidjeli gdje su zabrazdili, e onda su povukli stečaj nazad. Jer evo, ovdje vam je odluka suda u Širokom. Odluka suda u Širokom, sad ćemo je pročitati. Kaže, nalaže se VD direktoru društva privremeno stečajnom upravitelju da odmah pristupe rješavanju problema uknjižbe nekretnina društva kao pravo vlasništvo kod ZK ureda. Da se, a u dogovoru s općinom Ljubuški i gradom Vrgorac odmah pristupi rješavanju problema snabdijevanja vodom 4 mjesne zajednice koje nisu priključene na vodovodnu mrežu u kojoj se stara stečajni dužnik, te se nalaze da se s općinom Ljubuški odmah riješe pitanja financiranja pročistača otpadnih voda. Dakle, javnokomunalna poduzeća nije sklopila ugovor sa distributerom vode iz Vrgorca, već načelnik općine jedan i načelnik druge. Time su sami sebi dobili položaj da moraju oni te dugove preuzeti na se i iznaći kako da riješe tu situaciju tamo što se dešava preko granice. S tim i do duše i stvar pročistača. I kad se vide da ne vladaju, i smo mi još kao sindikat tražili od VD ravnatelja da zelene površine koje su nam oduzeli nezakonito, ja to i sad trpim nezakonito, da mi smo tražili od njih tu na tabli visi da potrošnja vode koju mi distribuiramo te zelene površine koja je cirka negdje sa razgovorom sa šefom vodovoda godišnje iznosi oko 50 do 60 tisuća maraka, da to javno poduzeće parkovi mora platiti javno komunalno poduzeće, se postavlja satovi, odnosno vodomjerila. I sad, zamislite, kad bi to sve ošlo na općinu Ljubuški, na njihov račun, gdje bi to sve završilo. I ovako će otići na općinu Ljubuški do duše tužbu, jer se mora sad dalje tužiti. Tako da je ovo izuzimanje, ove zadnje djelatnosti, posljednje djelatnosti, zadnji čavao u ovo poduzeće. I kad se sjetim onih nekadašnji agape, osmrtnica, onda sad je još se dodala jedna. Dakle, poduzeću koji ima monopol su uspjeli zatvoriti onaj okupac. Kako imate neka pitanja sa vi? Može jedno pitanje. Što će sad biti s tim ljudima? Razmišljate li o nekom prosvjedu? Koje korake namjeravate? Mi ne razmišljamo više nikakvim prosvjedima. Jer su im bedni, nema kome prosvjedovati. Jer naš uopće niko ne sluša, ima 4 godine. Jer nas iko pita i šta. Nama su sad uprava i nadzor odbor prije mjesec dana došli ovdje da nam ponude sporazum da kad su nezakonito povukli stečaj, opet naglašam nezakonito jer je općinsko vijeće Ljubuški donijelo odluku da poduzeće Ljubuški ide u stečaj da bi bez odluke općinskog vijeća VD ravnatelj otišao gore povukao nazad stečaj. Nije mu dao niko odobrenje za to. Da se odmah razumimo i oko toga. Dakle, ne mislimo mi u prosvjedati, imamo razloga prosvjedovati. Čemu i kome? Koliko sada poduzeće parkovi ima radnika? Gledaj, tu je se desilo kad je na nagovor našeg ravnatelja, to poduzeće tamo je ošlo na vijeće da se izdvoji iz kog javnog poduzeća, da bo kao poduzeće lakše postalo, da nema 200 i nešto tisuća maraka odručnje, ali je to bilo to lakše, ne znam nije tako. Oni su primili još par poslanika, onda možete zamisliti koliko je to bio nam tjera kad su još poslanika primili to poduzeće. Dobro, činjenica da su svi iz komunalnog poduzeća. Nisu svi prišli tamo, nisam prišao ja, što je lagano na općinskom vijeću, nisam prišao ja i nije prišla šefica, tada šta i današnja, ako se vodi po papirima, i ja i ona. I mi nezakonito u ovom poduzeću, ne što smo mi to htjeli, mi nezakonito primamo oni plaću, ako ćete ovako staviti. Jer gledajte, ako si dao poslove nekome, trebao si napraviti sistematizaciju poduzeća, jer si te poslove izdvojio, ostali su tu poslanici koji su ti višak, ništa drugo višak, ili si morao preraspodijeliti na neke druge poslove da imaju, da imaju funkciju poduzeća, zašto bi neko ga držao ako mu ne treba. Dakle, nezakonito, ja i nečine da vam to ode, nas dvoje nezakonito smo u ovom poduzeću. Dakle, ravnatelj poduzeća je morao napraviti, kad je dao poslove tamo, morao je napraviti sistematizaciju i preraspodijeliti. Ja više nisam imao što raditi u poduzeću. Onda sam morao dobiti i otkaz. Ili sam morao dobiti kao tehnološki višak, ili me preraspodijeli da budem, ne znam, ijadi, inkasator, ono šta mogu, to me na što su volim. Dakle, nisu to radili, svjesno su oštetili firmu,
vjerovatno negdje cirka oko 60-70 maraka na račun toga. Ako bi vi dobili recimo danas otkaz, koliko vama ovo poduzeće duguje? I više to, ne, vjerujte mi da više ne znam ni računati. Oko prilike mjeseca... Imaš u poduzeću, ja ne znam, evo sad osobno ne znam više s tim, znam, daj na sud, dan, sud... Ili više od 20 mjeseci? Da šta je? Više od 20. Imate uposlenika od 45, 50 mjeseci, nisu ništa od naplati. Znači odavno je vrijeme stalo. Da. Vidim gore sad stoji vrijeme za to. 5.12. Davno bilo. Davno. Rekli ste da ćete podnijeti tužbu. Hoćete vi osobno? Ne, ja ću, mi ćemo podnijeti vjerovatno u dogovoru s advokatom, vidjeti, gledati koliko je ustavno ova odluka što je došlo, da li je ona ustavna, da li je ustavni sud, da li možete pobiti ovakvu odluku koja je za me logična ustavna. Vidimo se to koliko je to ishitreno rađeno, da su nama pripremili sporazum, a da su dvije točke dnevnog reda za uzimanje i davanje distribucije vode ubacili poprijeko dvije minute prije Arhitektonskog vijeća. Da niko ne zna za to što biti. Možete zamisliti u čemu se tu radi. To nije to baš nekakva tema gdje ne treba raspravljati već. Treba izdati za drug. Čak jedan vjesnik nije ovdje će ga imati, to je stari ljudi. Rekao, pa imate vi pravo tužiti za to. Pa znam ja da imam pravo, što će tužiti Boga? Evo moraš. Dakle, moraš sve tužiti. A što se tiče, mi ćemo krivično osobno davno najavio, zovit ćemo vas kada budemo sla, dakle sa povratnicama. Vas ćemo zovem da vidite da smo je predali. Mi smo to obećali. I to će biti ubrzo. A moja osobna tužba, da, bit će osobna tužba, privatna na pojedinca. Koji su to pojedinci? Pa ja na tretiraću osobnu tužbu zato što mu nije dao otkaz. Evo, u tom smislu. Možda to, dakle, je kazneno djelo nečinjenja. Ako ište da znate pravno kako se dođe. Možda samo opet, dakle, sad od ovog poduzeća ostalo je samo ime. Znači, ono nema neku djelatnost kojom će se ono baviti. Šta je sa tom imovinom? Ko raspolaže imovinom i šta će biti sa tom imovinom? Odavno, nije imovina. Parkovi koristiti ova vozila ovdje i sve to što treba da biti. Ne znam, jer nas nama niko ne kontaktira. Niti nas niko kao sindikat zove, niti nas s nama upravo razgovara. Niti ja znam što mi tamo radi, jer ovo je sve iza kulisa. Jel općina raspolaže imovinom? Ne, ovo je imovina javno komunalna poduzeća. Gdje ne griješe i pumpe su imovina javno komunalna poduzeća. I prikrit su imovina javno komunalna poduzeća. Tako da, upitno je šta će, kako će se ovdje ovo i šta će se ovdje imati. Dobar dan svima, a ja sam Drago Vuković, djelatnik ove firme, ima 20 godina tačno. I žalosno je što je to tako, ali kad ne može biti drugčije, neka onda bude ovako. Zašto vi niste prešli kao i vaše kolege u ovom poduzeću? Mene nije niko zvao da ja idem u ovom poduzeću, a niti bi ja išao u ovom poduzeću. Zašto? Pa zato što tamo firma ta nova poslova nema koje sam obavljao ja ovdje. Vi kažete da ste 20 godina radili, kako vi sad doživljavate ovo? Mi se sad nalazimo u prostorijama koje nemaju nikakva ni smisla ni svrhe. Kako? Sjećate se kako je bilo prije, kako je danas? Koga vi smatrate odgovornim za ovo što je evo, vaš prethodnik pričao? Najviše smatram odgovorni jer nema niko drugi da bude da to odgovara, već uprava poduzeća, ove i ove uprave ranije njih. I ove sve uprave ranije njih. I načelnik općine, kao i vijeće njegovo. To naglašava i njegovo vijeće. Kako ste preživljavali bez plaće sve ove vrijeme? Pa eto, sreća je meni što ja znam, a glavac je poslova rad, pa tek tako se živim. Znaš ko je tako. Bagere dva koja komunalno posjeduje, leže godinu dana ovdje, niko radnika nijednoga nije pitao zašto ovdje leže voma ova. Ovaj pokat otplaćena nije. Koja
koja posla ima, ali ona ovdje priđabe. Evo vam bagar, vam drugog. Hvala.